U Kostreni su vlast preuzele maškare. Načelnik Dražen Vranić predao je ključeve općine kostrenskim špažičarima. Ja vjerujem da će naše maškare, naša meštrica i sve maškare otključati našu Kostrenu i sve ostalo i riješiti puno tih stvari, a ja ću se malo odmoriti u ovo vrijeme maškara. Ali evo, drago mi je da su unatoč koroni, unatoč svim ovim stvarima, ipak održava ova tradicija. A oni su obećali kako će za vrijeme vladanja pokušati otjerati koronavirus. Svega je bilo i grdo je bilo ovo leto i tužni smo i žalosni zapravo. Zato su pust nazvali Mičel Kovidić. Prije njegovo podizanje označavalo početak maškaranih događanja u općini, ali ove godine ih zbog epidemiološke situacije neće biti. Ovo leto je tako, zbog epidemioloških situacije za sada, govorim za sada, obzirom na ovo postojeće stanje kako je, neće za sad biti ništa, ali ukoliko epidemiološka situacija dopusti u negdje tamo od prvog, drugog nadalje, ukoliko to nešto eventualno se omogući, onda ćemo mi isto pokušati prilagoditi ta događanja novonastaloj situaciji. Za sada je jedino sigurna presuda Mičelu Kovidiću, koja će se održati 17. veljače u Uvali Žurkovo. Plan je i na mesopusni utorak proći po Kostreni, to je inače naš stari običaj, proći Kostreni, proći po Kostrenom, da rastjeramo svo ovo zlo koje nas je zateklo svih nas ovih prethodnih godinu dana. Ipak od izrade maske nije se odustalo. Maska je odabrana još u 10. mjesecu i neovisno o da li će se karnevalska povorka organizirati ili neće, nas 60-ak iz udruge smo se dogovorili, mi smo dali na izradu masku i ona će biti, ukoliko ne bude karnevalske povorke u Rijeci, ćemo je predstaviti utorkom kada budemo išli po Kostreni. Tako da maska se radi, jer maska se ne radi samo za korzo, maska nama služi i za događanja koje će vjerojatno uslijediti na ljeto. Za sada su jedino otkrili kako je maska vesela. Sve kako bi se malo uljepšalo ovo nikad tiše i sumornije petogodišnje doba.